U Lovranskoj galeriji Laurus otvorena je prodajna izložba zbirke Charlesa Bilića, hrvatskog umjetnika s australskom adresom. Ono po čemu je poznat su njegova djela koja se nalaze u mnogim prestižnim svjetskim zbirkama, nalaze se i u mnogim institucijama kao što su i Bijela kuća i Vatikan, Olimpijski muzej u Švicarskoj. Izložene slike pripadaju raznim ciklusima. To su ulja na platnu, slike u kombiniranoj tehnici, zatim imamo njegove grafike različitih slikarskih motiva. Naslikao je i ciklus slika posvećen hrvatskim znanstvenicima poput Ruđera Boškovića, Slavoljuba Penkale, Nikole Tesle, Fausta Vrančića i drugih. Radi se o zaista vrijednim primjercima, a će je ukupna vrijednost procijenjena na 45.000 eura. Riječ je o 32 od ukupno 51 slike koje je općina Lovran dobila, a potom odlučila je otkupiti po završetku dugogodišnjih sudskih sporova s tim svjetski poznatim umjetnikom. Donijeli smo tu odluku jer smo htjeli staviti točku na i na cijelom ovaj postupak i predmet koji se vodio i sa sudskim sporovima i sa tim nekom negativnom kontekstu koji se tu počeli svi skupa provlačiti. Ova Bilićeva zbirka već se 8 godina čuva u Lovranu, a u vlasništvu općine dospjela je nakon sudskog spora koji je pokrenut zbog višegodišnjeg Bilićevog neplaćanja prostora u gradskoj kuli i neotvaranja svoje galerije što je obećao općini. Općina Lovran nije osnovana sa ciljem ostvarivanja dobiti, niti je osnovana da bi se bavila sa galerijskom djelatnošću, prodavala sliku po sliku. Zato smo i oglasili da prednost ima ponuda osobe koja ponudi otkupiti sve slike koje su ovdje, a kompletan prikupljeni iznos ćemo uložiti u obnovu krova našeg dječjeg vrtića. Bilić se rodio u Lovranu, a emigrirao je u Australiju 1956. godine, gdje je završio studij umjetnosti. Radio je razne poslove dok nije postao svjetski poznati slikar. Motivi njegovih slika su vrlo raznoliki, poput portreta, prikaza sportskih događanja, baleta, arhitekture, kazališta, religijskih motiva itd. Slika Sea Cloud jedna je od njegovih najskupljih slika. To je slika bogate kompozicije i u njoj je vidljiva upravo ta njegova lakoća rada. Ima dosta figura, akt je zastupljen koji se vrlo često i nalazi u njegovim radovima. Zanimljivi kolorit, razrađen, bogat. Izložbu u Lovranskoj galeriji Laurus može se razgledati do 30. studenog, a umjetnine iz serijala velikih hrvatskih znanstvenika i inovatora mogu se pogledati u zgradi općine. Htjela sam doći jer sam bila kad je gospodin tek došao u Hrvatsku i kad je živio u Lovranu i priredio veliku izložbu, to je bilo pred 20 godina, vrlo interesantno. Pa evo, kao pravoj Lovranki volim se odazvati na sva kulturna događanja u našem malom gradu, pa tako sam evo i danas izdvojila malo vremena i došla pogledati ovu izložbu koja je, eto, usudila bih se reći, impresivna. Pored različitih motiva, naše sugovornice ipak su najviše dojmili Bilićevi prikazi gradova. Baš sam vidjela dole, recimo, Pariz, Pariz. Vrlo interesantno jer ima sve sekvence iz Pariza, najznačajnije stvari iz samog grada Pariza. To je jedna interesantna slika. Ali naravno da su mi u srcu uvijek motivi Lovrana. Odnosno, upravo ako se na ekranu vide ove dvije sličice u pozadini, to su motivi iz našeg Lovrana. Prodaja umjetnina obavlja se prikupljanjem pisanih ponuda zainteresiranih ponuditelja u kojoj mora biti iskazana ponuđena cijena, a ponuđena cijena ne može biti manja od kataloške vrijednosti umjetnina. Prednost pri odabiru najpovoljnije ponude imat će one koje budu sadržavale ponudu za kupnju svih umjetnina u kompletu ili ponude za serijal velikih hrvatskih znanstvenika i inovatora, što čini 12 umjetnina. U nedostatku takvih ponuda prelazi se na pojedinačne ponude, a sve po kriteriju najpovoljnije ponude.